SUHD televizora, znanih još pod nazivom Super Ultra HD. Dakle, Super Ultra HD u 2015. godini su definitivno kategorija za sebe, prvenstveno zbog nanokristala koji se nalaze ugrađeni u njihovim panelima. Nanokristali su tehnologija koja omogućuje 64 puta precizniji prikaz boja nego i jedan televizor koji do sada se nalazi na tržištu. Dakle, osim nanokristala, dosta je bitno napomenuti da 2015. godine je prva godina kada se u televizore počinju ugrađivati 10-bitni paneli. To je izuzetno bitno, pošto televizori sa 10-bitnim panelima mogu izraziti Ultra HD u HDR-u, koji je jedan novi kino standard koji je zapravo trenutno u dobu. Ali da ja zapravo ne krećem previše u tehničke specifikacije što se tiče samih televizora, moj prijedlog je da se približite televizorima, pogledajte kvalitetu slike i odmah će vam na prvi pogled biti jasno o čemu je riječ.